Par koji se upoznao na ovom svjetlu čiste istine i vrlo brzo smo ustupili u grupu Bračno zajedništvo i to se uspostavilo kao pun pogodak za nas jer propovjedi su nam dale svjetlo u sve ono što radimo krivo i izgradili smo pravi temelj u vjeri i hvala ti Lorenz na svemu. Da, hvala ti posebice evo i na ovom seminaru Neka ne proturječe. Meni osobno je to bilo nešto najjače što sam doživjela od kad smo u ovoj grupi, gdje vidim da se najveća promjena dogodila između nas i stoga vidim da je to dokaz da je sve što govoriš istina, osim toga što moje srce amenuje. I evo, mi smo ti do neba zahvalni na svemu što radiš i daješ za nas i volimo te. Evo, nastavljamo tamo gdje nismo stali. Ovo je deveto predavanje vrlo važnog seminara Neka žene ne proturječe. Drugim riječima, neka ne upadaju riječ, to bi već svi trebali i po bontonu znati. Ako shvatite neka ne upadaju riječ i razumijete da je riječ u stvari izražaj čovjekovog unutarnjeg bića, onda bi se u stvari unutarnje biće trebalo izolirati od tijela i od riječi i onda isti zakon važi i za unutarnje biće. O, kad bi ovo shvatili, što bi se mi razumjeli. Ali svi su u prividu. Jer ako neka ne proturječe, znači da ne govoriš dok govori, a to znači da ga ne poštuješ, nije bitno što upadaš, nego kakav si kad upadaš. O tome ja govorim, jer to što upadaš nešto govori o tebi, a to je ništa dobro. Je li znate što se dogodi kad ništa dobro ostane do kraja, ide u sime? O tome ćemo u zadnjem predavanju. Da li je žena o kojoj Isus Krist kroz Pero Lorbera daje opsežni izvještaj što se s njom dogodilo kad se ponovo susrela s mužem u onostranom, a bila je takva i na zemlji. Da li je ta žena, popratit ćemo njihov razgovor, jer to se vidi u razgovoru, kao i u zemaljskim razgovorima, da li je ta žena, vidi se u razgovoru, imala ikakav osjećaj da će završiti u paklu? Ne, i kad je završila u paklu, i dalje nije mislila da je u paklu, i to je nažalost sudbina mnogih. No, imate priliku svi se pokajat i to je moja časna namjera i ja sam u pravu, to ste naučili. Dokaz, zašto bi ja govorio da sam u pravu? To nije uobičajeno, znate, to ne čujete na propovjedaonicama. Dobro, ili sam ja baš ono ohol kao kapitalac, Jelen? Ili imam razlog koji te za sad izmiče, ali kad skužiš da sam u pravu, onda ćeš skužiti zašto govorim. E, to su dvije mogućnosti. Naravno, vi imate izbor. Matea Hvarska. U pravu sam, to hoću reći, a to se vidi po djelima, jer poznaćete proroka da li u pravu po djelima. Nije li tako? A Lorice moj, kaže ona, slušam ja zadnje predavanje sa bračnog, u zagrade dodala, svetog zajedništva. Negdje sam na 22 minute i hoće reći ključa u meni, ne mogu ni nastaviti, moram nešto reći. Moje srce viče amen na svaku pojedinu stavku. Što znači kad neka žena, a o njoj malo kasnije po njezinim riječima, ona o kojoj govorimo na ovim seminarima, Evanđelje za žene, neka ne proturječe, što znači kad jedna takva žena, kojima se obraćam, kaže amen na sve što sam rekao? Pa ako imaš nešto malo inteligencije, to znači da sam ja u pravu. Jeste shvatili? Sad, vrlo je važno znati tko je u pravu, jer on hoda pravo. A samo taj put vodi do cilja. Nezgodno je kad si u krivu. Jeste sa mnom? Ona nikad ovo ne bi shvatila bez mene. Ostala bi u krivu i bilo bi joj krivo. U paklo. Zašto ti tako grubo govoriš da će žene završiti u paklo? Pa osim što imam objavu na temu, žudnja za vlašću je pakao.
To ste slušali od početka početaka. Znate, ja sam odrastao na Svedenborgu, to je osnovna stavka nauka. Postoje dvije paklene ljubavi, ljubav prema sebi i prema svijetu, i dvije nebeske, ljubav prema Kristu i bližnjima. Ljubav prema sebi, odakle izvire žudnja za vlašću, jer je to uzdignuće nad drugim, je pakao. Evo, to su moje časne namjere. Dakle, ja sam u pravu i kod Mateje. Ako ćete tako, to ublažava pritisak. Sad ću ponoviti što sam rekao da se bolje čujemo. A lorice moje, jer unatoč tome što ovo udara silno u utvrde, ne udara u ženu. Ja ne gađam u ženu, ja gađam utvrdu u ženi. A onda je na ženi da li je jedno s utvrdom ili se želi odvojiti od nje. Može zginuti skupa s utvrdom, srušit se, što se nekima i događa, ili se odvojiti i biti izbavljena od oholosti mudrovanja, da je zarobim za Krista i da se spasi. To je moja sveta i časna uloga, drugim Korinčanima 10 stihovi 3-5. Jer oružje našeg vojevanja, iako smo u tijelu, ne vojujemo u tijelu, jer oružje našeg vojevanja nije prirodno, nego božanski moćno. Vi nikad niste vidjeli nekoga tko se bori za vas protiv Sotone u vama božanskim oružjem. To nikad niste vidjeli, ali vjerojatno ni oni u drugim crkvama, jer svi ugađaju ljudima zbog interesa. Ja nemam interesa od vas, jedini interes ste mi vi. I ja znam da vi niste navikli na ovaj pristup, ali to isto nešto govori o poslanju. Volimo te Isuse, jer poslanje je neuobičajena situacija kako smo učili kroz program. I sad božanski moćno oružje, slušaj, za rušenje utvrda, sve su agresivni glagoli. Obaramo svaku oholost i mudrovanje koji se protive spoznaj Boga i zarobljavamo svaku misao na pokornost Kristu. I spremni smo, šesti stih, kaznit svaki neposluh čim vaša poslušnost bude savršena. Kaznit. Što je sa onima koji nisu u vodstvu? Pa to ne važi za njih. Oni nisu savršeno poslušni. Oni su van vodstva i propustili su poslanje. Oni su svoji, njih se ne tiče. To je plan za crkvu, a mi smo i dalje u crkvi. Dakle, i dalje lorice moje. To je nakon što je slušala propovijed jednu nizu, a preslušala i prije, svjesna da je život u tome. A lorice moje, slušam ja zadnje predavanje sa bračnog svetog zajedništva, negdje sam na 22 minute, moje srce viče amen na svaku pojedinu stavku, ne nužno tijelo, a pri tome se misli na duhovno palo tijelo. A kad kaže srce, misli se na Božjeg duha u srcu, jer ja govorim što od duha. Moje srce viče amen na svaku pojedinu stavku, ja se još uvijek kolebam oko umiranja. Danas je ovo vrlo važna stavka, jer ću vam objasniti nešto u što se žene stave, koje ne žele umrijeti. One više nemaju stari život, pa više ne žive, a zato što ne žele skroz umrijeti, nemaju ni novi život i onda su polumrtve i onda krive mene. One više nemaju i ne smiju imati stari život, jer je brak pročišćavajuća vatra za stari život. Ona ne smije imati stari život koji se očituje u udvaranju. One prenose udvaranje u brak. Kod udvaranja, što je sotonski koncept, ako je u braku, muž i dalje trčka oko žene da bi osvojio, ona se izmiče i sve je ne, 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 da on nikad ne bi bio dovoljan i ona ga stalno kontrolira. Znate? I to je njezin život. Naravno, u normalnim vezama nema nekoga tko razumije, pa žene pod navodnicima mogu zadržati tu poziciju i onda su naravno na kraju pobjedile u braku, ali su završile u paklu. No kad sretneš nekog poput mene, stvari se mijenjaju. I to je u redu. To je u redu. Tako treba biti. Nema tu popuštanja zlu. Ne dam. 1 Timoteju 2.12. Jesam vam već rekao da sam primio objavu o tome zvučnim glasom. Ne cijelu misao, samo ne dam. Ali ja ti moram reći, kad je meni odjeklo ne dam u vlaku za Osijek, ja vam moram reći da sam ja znao točno o čemu se radi.
I uhvatio sam ton, ne dam, je dosta oštro, zato što se braniš, a ne napadaš, to ćemo danas objasniti. Slušaj, volimo te Isuse, sad je to jako zahtjevna situacija. Ona je navikla, jer roditelji su joj, poglavito majka koja ista kao i ona, popuštali cijeli život. Imamo Meyerhofera na temu i ona je navikla da joj se popušta u njezinom zlu. I onda dođe tamo gdje je zapovjed da se ne popušta i ona ima dvije mogućnosti. Ili će umrijeti za sebe i živjet, ili će izaći iz toga da bi nekog drugog manipulirala ili eventualno strela nekog koji je kršćanin, opet isto u težim uvjetima. Ali mora se promjena dogoditi. I dok se ne dogodi, ona nema stari život i nema života, nije sretna, a odbija umrijeti da uđe u novi život i onda je polumrtva. Recite vi meni tko je kriv. Jeste vi ovo iščitali iz ovog neki dan u mailu? Dobro. Volimo te Isuse, jer ja vam komentiram, zašto ja komentiram? Pa prirodu stvari, kad ti nešto kažeš, ti mi kažeš sve o sebi. Zato što ja znam što je riječ kao što je pokret tijela. Sve je u trojstvu, a sve je zakonito, i međuodnosi i procesi. Ja se još uvijek kolebam oko umiranja. Dao sam vam već dvije objave u uvodnoj riječi. Jeste uhvatili ovo za udvaranje? Jeste uhvatili zašto ona nema radosti, koja je posljedica ispunjenja žudnje, što je život za tvoju ljubav? Jer ne smije više izražavati svoju ljubav kako je izražavala ranije, jer to je paklena ljubav. I ne smije izražava svejedno. Ne podržavaš ono što je odpakla, nikad. Ne srijedom i petkom, da, ostale dane, ne. Nikad kad si shvatio. I to nije neljubav. To u ljubavi radiš. Ali ona doživljava ko neljubav, jer nije njezina ljubav. Sve je neljubav što ne ugađa tvoj ljubav. Pazi, ja se još uvijek kolebam oko umiranja i ovdje se treba zabrinuti. E sad, ona priča dalje u svjedočanstvu o svoj vezi, ona nije u braku. Sve što ona priča za vezu je istinito, ali nije prava stvar. Ona i dalje ne zna. Jer za sad ona optimistično govori, kao što svaka žena optimistično govori, dok nije u žrvnju. Onda se vidi uistinu kakvo je stanje stvar. Stoga je ovo istina, ali nije prava stvar. Jer je još u vezi. Veza nije prava stvar. Kad si vezan bračnim zavjetom i kad se boriš za život, onda se vidi stvarno stanje stvari. Ali ispravno percipira sebe. Ja evo imam pored sebe osobu koja vidi svaki moj pokret i zamisli, on me opominje doslovno po točkama koje ti propovijedaš. Dakle, ja sam u pravo. Ako ovdje netko još misli da nisam u pravo, on je u jako lošem stanju, to znači da u stanju otpada. I morate ga tretirati kao otpadnika, ne kao dio zajednice. Morate ga prekoriti u ljubavi da ga vratite na pravi put i da mu spasite život od propasti po Jakovljevoj poslanici 5 stihovi 19 i 20. To ću vam odmah i pročitati. Volimo te Isus. Jer onoga koji odluta od istine, Isus je kralj. Pazi što on kaže. Braćo, ako tko među vama odluta od istine, dakle ako netko ovdje misli da nisam u pravu od žena, on je u otpadu. U otpadu, jer je dozvolio da Satana vlada nad njime. On je duhovni neprijatelj. I ti imaš uputu kako se odnositi, a to nije podržavati ga u prirodnom, jer ti je žao. Treba mu spasi dušu, što je jedino na putu istine. I trebaš ga prekoriti Levitski zakonik 19.17 da ne sudjeluješ u njegovom grijehu. Jer sudjeluješ u grijehu ako ne prekoriš zbog grijeha u ljubavi. To znači da mrziš bližnjega jer mu ne činiš dobro i još štetuješ zbog njega. To vam je još jedna objava za uvodnu riječ. Braćo, ako tko među vama odluta od istine, pa ga tko odvrati, što? Od čega? Neka zna da će onaj koji odvrati griješnika od zabludjela puta njegova spasi dušu od smrti. To je put u smrt. I pokrit mnoštvo grijeha. Jeste sa mnom? Ovako se gleda na tako ozbiljnu stvar kao što je svetost braka, u kojeg većina ulazi romantično, jer su gledali krive
američke filmove i loše primjere svojih roditelja, ali na pravom ste mjestu da se pokajete i da se to promijeni. A vi se možete sjetiti da sam vam više puta rekao da je bit ovog cijelog nastojanja odbrana svetosti braka, to znači od sotone u tebi koji to oskvrnjuješ svojim mislima, riječima, namjerama i djelima. I vi ste svi dužni stati uz mene i onda naravno napravi što se od vas traži. Volimo te Isuse na svjetlo evanđelja. Dobro, ja evo imam pored sebe osobu koja vidi svaki moj pokret i zamisli, on me opominje doslovno po točkama koje ti propovjedaš. Ali tu je čvrst kad treba. Sad je ovo u vezi, to čvrsto je sad kao pohvalno, ali neće biti pohvalno u braku ako on ostane čvrst. Ona još ne zna koliko je obmanuta i koliko je puna zla. Ona samo naslučuje. Jeste sa mnom? I to vam je povijest situacije sa ženama. Ona još misli da je u kontroli. Pazi. I... ali tu je čvrst kad treba, ali uvijek tu za mene, u smislu ne odmiče se u neljubavi kad vidi moje zlo. Ali ne dopušta na manipulacije i ostale manevre ženskog zla u akciji. Dakle, ona spoznaje na ovom svjetlu sve što sam rekao u sebi i priznaje da je to istina. I za sad misli da je sve u redu. Ali to je jako, jako diskutabilno i uglavnom je većinski postotak taj koji će kasnije pokazati da se ne slaže jer neće odustati od zla u sebi. Reće da ne može, ali to ćemo danas dotaknuti. Je li poslušnost moguća? Je zadnji sedmi dio ovog poglavlja sedmog kod Andrew Murraya, pa ću krenuti od kraja. Je li poslušnost moguća? To su ozbiljne posljedice kad kažeš ja ne mogu ili ti ga nije moguće, jer to nešto govori o tom kršćanstvu. To onda nadilazi okvir braka, jer brak je pokazao da nisi kršćanin ili kršćanka. A to je onda veliki problem. Jeste sa mnom? Dobro, pazi. I, ali uvijek je tu za mene u smislu ne odmiče se u neljubavi kad vidi moje zlo, ali i ne popušta na manipulacije i ostale manevre ženskog zla u akciji. I ja, ja se tek sad ne mogu sakrit i vidim svaki moj korak. I baš jutros sam mu rekla, ja tebe slušam njega, ne zbog tebe, nego zbog božanskih uputa koje Lorenz propovijeda. Znam da sam u krivu. Hoće reći, nemam u sebi prave ljubavi i za sad se trudim biti poslušna. I to isto osjetljivo stanje. Jer ako je zbog upute, to znači da nemaš ljubavi koju ti donosi uputa. To znači da nisi sposobna za pravu ljubav. To je jako škakljivo stanje i to je uglavnom tako. Znate, da se ne lažemo. Da bi ti bio sposoban za istinsku bračnu ljubav, ti moraš biti na višem stupnju. Viši stupanj se ne postiže tako da se zadržava ono što te drži na nižem stupnju. To da mi je jasno. Pazi. I znam da sam u krivu. Je li vi čujete ovo? Znam da sam u krivu. Je li vi znate što znači kad ovo je još jedna žena kaže znam da sam u krivu? To znači da je Lorenz u pravu. Evo, Isuse, hvala ti na Lorenza koji je u pravu. Zamisli da je u krivu. Koji svi vi. O, volimo te Isuse. O, volimo te Isuse. I daj ti nama da mi ostanemo u pravu. Zbog imena svoga. Psalam 23.3. Volimo te Isuse i blagoslivljamo te. I tvoje sveto ime. Ti Isuse budi uzvišen. Tvoja riječ iznad tvog svetog imena po psalmu 138.2. Uzveličao si riječ svoju iznad svog imena. Volimo te Isuse. Pa neka tako bude i u nama Isusa. A ne cvrkutat zbog YouTube pjesama ime Isus, Isusa, onda zanemarit riječ. Ti su obmanuti, dokazuju da su u grijehu, riječ ih razotkriva. Ja ću preskočiti u obradi Andrew Murraya, četvrto poglavlje, gori glas savjesti, drži vam cijeli seminar na temu, ali bi samo jednu rečenicu htio, našao sam je u objavi 2444, knjižica broj 88, kršćanin i svjetovna vlast, jako zanimljiva rečenica o glasu savjesti. Niti jedna žena nema ispravan glas savjesti ako no tko samog Boga priznaje kao suca nad sobom i nad svojim postupanjem i razmišljanjem, toga će ispravno i voditi glas savjesti.
Ona žena koja nema riječ Božju upute za žene iznad svog života kao suca, da li su njezini postupci otud riječi u odnosu na muža ispravni, ta nema pravi glas savjesti. I drži vam cijeli seminar na temu, a skoro niti jedna nema. To znači da su obmanute. Objava 2.4.4.4. Objava 2.4.4.4. Možete slobodno amenovati. Amen, aleluja, hvala tebi Isus. Jeste čuli ovo? Preskočit ćemo taj četvrti dio, prelazimo na sedmi, šesti, na sedmi, peti, šesti knjige. Škola poslušnosti, sedmo poglavlje. Pazi, Isus je kralj. I ja, slušaj, i baš jutro sam mu rekla, ja tebe slušam ne zbog tebe, nego zbog božanskih uputa koje Lorenz propovijeda. I to je početno stanje palog bića. Poslušnost. I to je u redu. Ali ako ostane na poslušnosti, to je zakon. I tu čovjek nije dobro. On se stalno trudi vršiti upute, ali ne uspijeva. I on mora promijeniti svoje stanje iz starozavjetnog, o čemu je peti dio sedmog poglavlja knjige, sa starozavjetnog pokušavam vršiti uputu i nisam dobro, na novozavjetno u milosti sam i ja te ljubim i želim činiti. I to se osjeti, čak nije ni bitno da li padnem vršeći uputu, jer ljubim. I onda šesti dio je poslušnost iz ljubavi. Nije ni bitno da li si u upute ako ljubiš, jer ljubav je uputa, a uputa je zakon, a zakon je da pokaže grijeh, ali milost te jedina diže iznad upute i grijeha ako ljubiš. I novozavjetno vršenje upute po milosti, po Duhu Svetome, a ne pokušavam, a ne ljubim ni tebe, ni Isusa. I onda na kraju odustanu jer ne mogu jer su u sebi, a ne žele odustati od sebe i prionuti s Krista, jer onda je dostupna milost i to je novozavjetna poslušnost. Da li ovo razumijete? Pazi, i ja tebe slušam ne zbog tebe, nego zbog božanskih uputa koje Lorenz propovjeda, a znam da sam u krivu. I moram ti reći, Lorice, što više se predajem u povjerenju, ne na oko, kao na van, čudo se događa u odnosu, padaju barikade i srce se iscjeljuje i okreće prema Kristu još više. Jedan od primjera koji mi on uvijek kaže, primjera ovog što naučavam, dok hodamo da uvijek oču na svoju stranu i da ne pratim njegov ritam hoda. E sad, to se ljudima čini beznačajno. Ja znam iz razgovora sa mojom ženom još od početka, to se slijepom čovjeku ne čini bitno, ali prebitno. Prebitno. Samo smjesti to u roditeljstvo. Jel bi to bilo u redu da roditelj idu, a djeca idu kako hoće po cesti? Jel bi to bilo tako isto u redu i u pastirskoj službi? Pastir ide ovamo, jedan dio ovaca, drugi dio ovaca, kako im se svidi. Ali ako nigdje nije u redu, zašto bi ovdje bilo u redu? Zato što te Sotona zasljepljuje. I ta obmana s kojom braniš svoje zlo je znak onoga koji je otpao od istine. I ovo morate razumjeti. Otpad od istine je put u propast. Jeste sa mnom? Stoga vi kad imate nekoga tko je otpao od istine, to se vam sinoć i na bogoslužju čita, čitam u Rimljanima, prvo poglavlje, sud nad bezbožnicima i gnjev u posljednjim vremenima, navodi razlog za ovo ludilo u svijetu, gdje se više ne zna što je muško, što je žensko, tko s kime liježe, a svi su na putu propasti. Navodi u Rimljanima 1.25 i 28 razlog za to. Njih što su istinu Božju zamijenili lažju. Nema istinu Božju ne prihvaćam i imam istinu. Ne, ne. Istinu imaš Božju iz riječi ili si u laži. Ako si u laži, u vlasti si onoga koji otac laži. I to je za tvoju dušu smrtonosno po Ivan 8.44. I onda Ivan 8.43 ne možeš prihvatiti moje besjede. Pazi, njih što su istinu Božju zamijenili lažju, te štovali i služili stvorenje ovdje sebe umjesto stvoritelja, jer mu se ne želiš podložiti. Radi se o tome ko je gospodar. Ti ili on.
I onda kaže, i kako nisu smatrali vrijednim držati se spoznaje Boga, a Boga spoznajemo po riječi, i u riječi on i njegova ljubav, kako nisu smatrali vrijednim držati se spoznaje Boga, onda ide otpad. Predade ih Bog nevaljalo umu da čine što nedolikuje. Da li ovo razumijete? I onda imamo nedolično ponašanje žena koje pogrđuje riječ Božju i njegovo ime. Kaže u 1. Timoteju 6.1 da se njegovo ime pogrđuje u tom slučaju. Dobro. Jedan od primjera koji mi uvijek kaže dok hodamo da uvijek oču na svoju stranu i da ne pratim njegov ritam hoda. I sad ja sam se na prvu u sebi bunila jer kao imam ja i svoj ritam, ali tvoje riječi mi odjekuju. Moje riječi su za spasenje čovječanstva, kao što smo stavili u opis seminara Evanđelje za žene. A čovječanstvo je muško i žensko, stvori ih i blagoslovi i onda u brak. I ako ovo nije u redu, brak se raspada i onda čovječanstvo propada i to Satana želi sad kroz napad na brak. A ja hoću da vi stanete uz mene jer mi branimo svetost braka, ali ne možete stati uz mene u laži pa biti u svojoj nekoj ideji. Morate stati uz mene u istini. Jeste sa mnom? Zapišite si Levitski zakonik 19, 17 i možete i 18, jer tamo govori o ljubavi i poziva na zapovijed da ljubiš bližnjega ko samog sebe, i Jakovljevu 5. pogled stihovi 19 i 20 i Rimljane 1 stihovi 25 i 28. No, volimo te Isuse, i, ali tvoje riječi mi odjekuju božanske upute, pusti da vodi onaj kojemu je dano. Jer ja ću na sljedeće predavanje na temu, što neće biti sljedeći seminar, jer gledam držati seminar što Biblija uči o seksualnosti, kako djecu učite da se odupru zlu koje je u svijetu i da ostanu u božanskom redu i da sačuvaju život, u to gledamo. Volimo te, i onda sljedeći vjerujem da će biti isto prema djeci, a to je molitva Gospodnja, hvala ti Isuse. Ali sljedeći seminar na ovu temu, na slici će biti muž i žena, muškarac i žena, kako plešu valcer ili tango, kako god. Mislim, jasno vam je da ne mogu oboje voditi u plesu. To mi je jasno. Jer si gaze po nogama. I to gaženje po nogama su ovi raspadnuti brakovi. I to je živa sramota. I ja se borim za svetost braka, koji je temelj čovječanstva i puda uspjeha. I ako vi mislite stati uz mene uz neistini, Isus će vam sudit, jer oskvrnjujete svetost. Amen. Amen. Volimo te Isuse, jer bračna postelja neka bude u časti kod sviju, Hebrejima 13.4. Amen. To znači, prijatelju moj, moraš to prilično častit i držati svetim. Jer će preljubnicima, volimo te Isuse, i bludnicima sudit Bog. Amen. Stoga ja hoću da vi znate da ima sudac nad onime što mi činimo. I to vam treba shvatiti ozbiljno. Amen, aleluja. I evo, zabilježite si objavu 2.4.4.4. zadnju rečenicu: ako itko ne uzima njega kao suca, a to bi bila riječ, a ne emocija kako on mene ljubi kao nešto, nego riječ, jer on je riječ, nad njegovim razmišljanjem, riječima, odlukama i djelima, to znači da ta osoba nema savjest, to znači da je obmanuta ili opsjednuta i treba joj pomoć. I što god govori, obmanuta je u govoru, dok se ne vrati najprije u red, po Ivanu 7.17. Prvo se podloži, onda ispravno misli. Pazi, volimo te Isuse, i u trenu kad prestanem mislit o postojanju svog ritma hodanja, nego samo u miru krenem pratit njegov hod u povjerenju da zna i da vodi, odjednom mi se rode bujice ljubavi u srcu. Ali nije uopće bitno. Ovo, ljudi, vi većina brkate pojmove. Radi se o nebitnim stvarima i nije bitno gdje vodi, jer idu nigdje, svejedno. Bitna je ljubav u vezi, u skladu, nije bitno gdje ideš. Ali ako ti imaš primjedbu na to gdje ja idem, nije bitno gdje idem, nego želiš vladat i da idemo gdje ti hoćeš. I to je što se mora spriječiti. To su nebitne stvari.
jeste sa mnom. Ne radi se o nikakvom tlačenju žene, radi se o umetanju. Je li ovo razumijete? Žena je agresor. Dođi Francek, molim te, donese stolicu. Demonstracija. Volimo te Isus. Evo Francek, budući da on vozač, ja nisam, on će biti muški vozač. I sad vožnja je naravno obitelj ili ti ga bračno zajedništvo kuća. I sad ti vozi, samo minding your own business. Vozi, ti si vozač. Vozi, vozi, ja sam žena. Daj, molim te, skreni ovamo, skreni ovamo. Skreni ovamo. Skreni, slušaj, skreni ovamo. A zašto ne bi, a što ćemo danas jesti? I na kraju se ovako posvađamo i ode auto. Je li razumijete ovo? Jeste uhvatili taj dio? I to nije bezazleno, zato što se mogu razbiti u prometu. Ne radi se da on nju kontrolira, nego ona se umeće gdje joj nije mjesto. To je agresija. Vi ovo morate shvatiti. Ne radi se o tome da on nju tlači, on se brani od nje cijelo vrijeme. E sad slušaj, i dalje vozi auto. I sad ako se on odupre, i sad ona stoji, i sad ona nema života, njoj je vožnja neugodna jer joj je jedini život da ga maltretira. Njoj ne padne na pamet ga pohvaliti. Reći nešto lijepo, bit mu podrška, nema nikakvog života jer je sav život u kontroli. Jel vi mislite da ja to vidim ili ne vidim? Vidi kako kažu prvoj Petrovoj, volimo te Isuse, čitamo prvo Petrovo, treće, prva Petrova, treće pogled, drugi stih, proširena verzija, ne proširena, klasik. Govori o muževima koji se ne daju riječi, ja ne da se dam riječi, ja sam u riječi, i neposlušne riječi, da i bez riječi budu pridobiveni življenje vaš žena, pošto promotre vaše bogoljubno i čisto življenje. Vidi kako komentira. Bez rasprave, bogoljubnim životima žena, kad muževi vide vaše skromno, pristojno, uljudno, puno poštovanja, ponašanje, zajedno sa vašom privrženošću, ali toga nema ako ga ne može kontrolirati dok vozi. Ona nema života, ona je ljuta, jer ne može biti u svom elementu. Nema potrebe ga pohvaliti, ima samo kritizira. Nema pohvale jer išta reći dobro da mu bude poduška, da mu bude lakša vožnja. Nadurena je, odmah je raskid, odmah je nesklad, jer ona ne može biti u svom elementu, a ona je agresor. Ali ako u njoj pusti, na što liči ta vožnja? Ajde tamo, koči. To je već 100 puta bilo u slučaju moje prijateljice Ivane provjereno i ona se ne može proti toga nositi. Sad je valjda bolja uza njih nešto, ali već smo mi to proučili. I onda, znaš, sva napeta. Znači, nema nikakvog povjerenja. E, to nešto govori o problemu. I to vam je pakao. A tu se vidi. A drugdje se šminkaš i predstavljaš bolja nego što jesi. Pazi, i onda kad promotre vaše uljudno puno poštovanja, ponašanje zajedno sa vašom, slušaj glagole, privrženošću i uvažavanjem i dizanjem vrijednosti vašeg muža, tako da ga hrabrite i uživate u njemu kao da je blagoslov od Boga. Moja žena je sve primila od mene. Život, iscjeljenje, krštenje, misiju, spoznaju, zajednicu, opskrbu, blagoslov. I ništa od toga ne uživa i kao nepostojeće je zbog krive ljubavi koja joj gasne život jer ne želi odustati od nje. Jeste sa mnom? I sve su primjedbe krive jer su iz krive ljubavi. I ja sam u pravu. E sad ima priliku, naravno, se pokajati i vratiti u red. Ovo mi je samo primjer. Daj vam primjer, tako je svugdje. Samo ja to jasno vidim, vi možda ne. I ona može sad umrijet, čemu se opire, i nije dobro, jer je polumrtva. Nema starog života kontrole, a nema novog jer nije umrla. I ona sad je ko mumija. I sad može ostati umrijet ili pobjeći.
jer to neprirodno stanje. I onda pobjeć tamo gdje može kontrolirati i završiti u paklu, ili naći nekog vjernika gdje mora isto proći, samo u gorim uvjetima jer je u lošijem stanju. Nema treće opcije. Ili kao osta sama, što nije moguće, i onda sve to prenijeti u paklo gdje sve mora kao živu stvarnost doživljavati u puno težim uvjetima. To su vam opcije. Hvala ti, France, možeš uzeti stolicu. O, volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Jeste čuli ovo? I u trenu kad prestanem misliti o postojanju svog ritma hodanja, nego sam u miru krenem pratiti njegov hod u povjerenju, da zna i da vodi, odjednom mi se rode bujice ljubavi u srcu. I uopće ne znam više da sam imala svoj ritam, samo nastane sklad u sferi i oboje budemo osnaženi samo od te sfere sklada, jer to je bit. Nije bit gdje se ide, nego ljubav. Pazi. Mislim, znam da zvuči jako banalan primjer, ali ja prođem kroz cijeli proces o kojem propovjedaš svaki put. Kako i valja. To znači da sam u pravu. Amen. Ja vas molim da pravilno shvatite što sam rekao mojoj ženi. Dajem vam primjer kako bi trebalo biti u svakom braku prema onome što učimo u poglavlju 34 prve knjige Duhovnog sunca. Brak je prilika da se žena spasi od toga. Jeste sa mnom? To je tako predviđeno. To nije ništa neuobičajeno. To je to. Jel ovo razumijete? Moja prva žena je pobjegla od toga. To naravno javnost više manje ne zna, nije bitno, reći vam primjer. Kako to izbija na kraju iz ljudi, a ono što izbije na kraju je prisutno cijelo vrijeme. Znate što je bilo na kraju tog otpada? Ta grupa ljudi koji su otpali i ona s njima. Oni su dobili objavu da su anđeli trećeg neba koji su došli mene spasiti. Koji im je dao život, Krista, spasenje, iscjeljenja mnogo, mnogo oslobođenja od zlih duhova i darove duha, misiju, obitelj i financije. I oni su primili objavu, jer Sotona ih je poslužio tamo gdje jesu, i oni su sad kao anđeli trećeg neba mislili mene spasiti. E, to je pokazalo što je u mojoj ženi. I ja sam učinio sve da je spasim od toga, ali nije se dala. A ovo vam govori da vam pokažem, to je normalna situacija. Kad ste do toga došli, na pravom ste putu. Je li kužite ovo? Jer tu si da se spasiš, 1 Timoteju 2.15. E sad, ako ti je muž papučar, jelenko, šonjo i ništa ne kuži, nećeš se spasiti ni ti ni on. Dogodit će vam se gora varijanta onoga o čemu ćemo učiti 10. predavanja, to je da će žena tog povući za sobom u pakao. Neće se moći oduprijeti. Da li ovo razumijete? Amen. Pa hoću da pravilno shvatite što govorim za svoju ženu. Ona nije ništa bolja ni gora bilo koje od vas. Vas bi isto dočekala. Zato što bi u kontaktu sa mnom izašlo, mislim da se to zove u svjetovnim krugovima, Pandorina kutija. Ja vam moram reći da Pandorina kutija iznenadi Pandoru. I Pandora se čudi. Tako da nemojte vi druge žene biti preopuštene. Vas bi isto čekalo, iste ste. Kad ja nađem jednu koja nije takva, vi ćete biti prve kojima ću to obznaniti. Do tad slušaj i drž se upute. Može? Ok. Znači imate koje su opcije kad dođe tvrdo na tvrdo. O, volimo te Isuse, evo vraćamo se na svjedočanstvo. Ja znam da ste vi ovo sve iščitali u svjedočanstvu neki dan na mailu, ali ja ovo zbog ovih nevjernika komentiram. Može? Pazi. Kao, mislim, znam da zvuči kao banalan primjer, slušaj, banalan primjer, ali ja prođem kroz cijeli proces u kojem propovedaš svaki put. Želim ti zahvalit. Sve riči su premale.
Tek sad kužim što si u suštini govorio. Kad? Kad ima vezu. Još ne kuži. Kuži čak uđu u brak. Vjerujte mi da ne kuži. Ali ima naznaku. A i dalje sam ja u pravu. Jer se vidi jasno. Želim ti zahvaliti. Sve riči su premale. Isus je kralj. Tek sad kužim što si u suštini govorio. Ali zaista žena teško, zagrade nikako, ne može sebe spasiti bez jakog muškarca koji joj neće dati da uništi ono božansko u njemu. Ovo sad komentira 34. poglavlje prve knjige Duhovnog sunca. A već znate da ću sad u pauzi napraviti knjižicu na temu, tako će se zvati Međusobni utjecaj brašnih parova jedno na drugo, od kad se pojavilo društvo duhova koji su se skakutali kao demoni i ovi dizali se jedni za drugih, i to je bilo društvo državnika među kojima su bile žene. Dakle, to je kvaliteta duha, sve dok ona nije završila u paklu, a anđeo odvojio njega zbog nešto vjere koje ima u pismu i nije odustao zbog žene. Hvala ti Isuse, tako da ćemo imati knjižicu da možete malo i vi preko pauze proučavati dok budete imali romantične večeri sa svojim bračnim drugovima. Mislim, želim ti zahvaliti, sve riči su premale, tek sad kužim što si u suštini govorio, ali zaista žena teško ili nikako ne može sebe spasiti bez jakog muškarca koji joj neće dati da uništi ono božansko u njemu, nego je svojom snagom prenese. Eto, svašta ti napisah, ali već duže ti se želim javiti oko ove teme. Pratim sve, a žene neka ne proturječe, dakle seminar. I što više odustajem od guranja svoga, to sam više mirna i sretna u srcu. Hvala ti u svu vječnost što nas naučavaš o procesima i detaljno otkrivaš zakonitosti. I ovako je teško, a bez ovog ja bi bila već u 9. krugu pakla. Volim, grlim, Isus je kralj. Komentirajući nešto s mojom punicom na temu, ona je rekla, i dobro je rekla, ja sam nju, ona svjesna sam, kaže, ženskog zla, misli da je svjesna, iako prirodno gleda na situaciju, ali svjesna sam ženskog zla, i kaže, ja sam nju učila ljubav i poštenje. Ali to ne znači ništa, sad ću vam dati još jednu objavu. Kad roditelji koji su van reda i van Krista, time kad dijete ima loš odgoj, jer to je jedino ispravno, uče dijete ljubav i poštenju, mogu da samo što imaju. I Stella doista ima ljubav i poštenje na svoj razini. Ali time je obučeno njezino samoljublje i žudnja za vlašću koju ona ne vidi. I ona djeluje kad djeluje u ljubavi i poštenju iz toga. Ali to ne može otkloniti glavno zlo koje će dovesti do pakla. To može samo Krist ako mu se podloži i živi u milosti, a to ona nije napravila. Jeste sa mnom? Amen. Jeste čuli ovo? O, volimo te, jer to ne otklanja problem. To što te neko uči ljubavi i poštenju, to nije kršćanstvo. To te uče i druge religije. Krist jedini otklanja to, ali mu se moraš predati. Jer korijen toga je predubok. I moraš imat primjer, i moraš imat upliv, i moraš imat vodstvo, prijatelju moj, jer palo biće to ne može samo od sebe. I vi nemojte podcjenjivati taj problem, to je preozbiljan i preveliki problem. To nije mali problem, to je preozbiljan, i ja sam rekao da je to glavni problem. A vi uzmite u obzir što sam rekao i tko je rekao. Volimo te Isus, sad neke zabilješke. Htio bi vam još jednu stvar ovdje vezano za agresiju žene. Žene uglavnom puno pričaju. Ja recimo znam neke ovdje prisutne koje su svjesne da puno pričaju, ali nisu svjesne koliko i koja se šteta radi. Mi čitamo, da ću vam nešto zanimljivo, Mudrim izrekama 19.13 čitamo, svađe su ženine neprestano kapanje. I onda čitamo, ja znam to od ranije, mučenje vodom, drevna kineska metoda torture, na prvi pogled ne zvuči odveć strašno. Podrazumijevalo je da se žrtvi na čelo izljeva voda kap po kap.
Stručnjaci međutim tvrde da je riječ o jednom od psihički najviše iscrpljujućih načina mučenja u povijesti. Oni koji su ovom užasu bili podvrgnuti kroz više dana u pravilu bi izgubili razum. Obrazac kapanja nikad nije bio pravilan, pa bi neočekivani naleti hladnoće držali žrtve budnima u stanju teške anksioznosti. Zvuk, dakle, zvuk je mehanička agresija. Zvuk kao takav je mehanički val, to je mehanički pokret. On, dakle, dotiče drugu osobu i upliće se u misaone procese na agresivan način ako nije u skladu sa misaonim procesom onoga u kojeg se upliće. Jeste sa mnom? A žene su redovito i poglavito takve. Možete slobodno amenovati. Stoga uočite da je zvuk fizički napad. Zvuk je fizički napad. I stoga se on uglavnom mora braniti od toga, a ona mu želi sve najbolje. Isuse, volimo te i hvala tebi, Isuse. Nadalje, ja sam prošli put rekao nešto, primio sam objavu vezanu za utjecaj takvih majki koje su uglavnom s djecom, jer muž uglavnom radi, i onda one svojim primjerom, čak više nego riječima, preuzimaju odgoj, i ako daju krivi primjer, riječi im ništa ne vrijede, ko što znamo iz prakse. One možda govore pravu stvar, ali ako u sobi zrače dominantno u odnosu na muža, Vlad Savčuk govori, a to je u potvrdu moje objave, jer on je pratio statistike, razgovara sa mnogim lezbijkama, i ako one u sobi daju dojam dominantne žene, a muškarac je slabić, to buni mladu osobu, to radi emotivan nesklad u njoj i ona je podložna krivim sotonskim strujama i nema više jasne granice između spolova ni jasnog određenja u njezinom umu što se od nje očekuje u vezi i u bračnom odnosu, i zato su krive djelomično takve majke. To sam vam prošli put rekao, pa ja hoću da primite k znanju, ja sam uvjeren da je to tako, a vi ćete skužiti po putu. A možete vi pričati doktrinu kako hoćete, ali se vidi u sobi i osjeti se zračenje. Možete ovdje isto reći amen. Volimo te, Isuse. Jeste čuli ovo? Tako da ja hoću da vi uzmete u obzir da je situacija jako, jako, jako ozbiljna. Amen. I isto tako hoću da uzmete u obzir, pa prelazimo sad na Andrew Murray. Ja ću krenuti od sedmog dijela, sedmog poglavlja, pa ćemo peto i šesto. Ostala su nam tri, preskačemo glas savjesti jer smo, držimo cijeli seminar. Dakle, je li poslušnost moguća? Jer promatrajući moju ženu, nije. Sad je to jako zahtjevno. Ja ovaj seminar držim da bi joj pomoga zbog razgovora s njome gdje je očajna jer pokušava, ne uspijeva. Zato držim ovaj seminar. Jeste sa mnom? Ali je jako ozbiljno ako ti dođeš u stanje da kažeš nije moguće. Onda to problem izdiže iznad bračne sfere u sferu kršćanstva. I ja sam držao seminar u Splitu na temu, to je ja sve mogu onome koji me snaži prema knjižici 85, a to je molitva za milost i snagu. Sve je moguće u njemu koji me snaži. Filipljanima 4.13. Znači, mi sad odjedanput imamo bračno razotkrivanje stvarnog stanja kršćanina koji pokazuje pravo lice. Jer se radi o samoljublju, oholosti, samovolji, žudnji za vladanju, što kršćanstvo jedino može izvaditi iz čovjeka s korijenom. A brak je predviđen zato, jer to je sveta ustanova, objava 4.8.3.4, koje je temelj postavio sam Bog u svrhu prokreacije ljudske rase i obostanog sazrijevanja duša koje su bile privučene jedna drugoj kroz ljubav. Tako da je to u redu. Ja hoću da vi znate da i dalje je sve u redu. Ako ti ostaneš u redu. Ovo drugo je obmana. S
Stoga ovo vrlo važno poglavlje, ja bih krenuo od tuda da možete pratiti ovo dalje zašto nije moguće. Nije moguće iz dva razloga, jer nisi u milosti nego u zakonu, jer nemaš ljubavi prema Kristu. To su prva dva, pet i šest, i tu ćemo završiti. I ja sam također već davno o tome primio objave i davno sam već o tome razgovarao sa mojom ženom i poučavao je na temu. To je meni davno objavljeno, stoga je Andrew Murray i ovdje ušao u istinu, volimo te Isuse. No idemo, dakle, proćemo ova tri poglavlja danas, pa ćemo pripremiti tlo za zadnje predavanje, a to je, kao što već znate, razgovor bračnih drugova u onostrano, kroz koji ćemo razumjeti zašto bi ta žena završila u paklu. Razgovor razotkriva stanje stvari. Ovo pitanje leži u samom korijenu našeg života. Dakle, da li je moguće to? Da li je moguće da se žena podloži Kristu u poslušnosti i bude u braku tamo gdje je on postavio? Da li je moguće? Vrlo važno pitanje. Jer ako kreneš sa postavkom nisam sigurna, to je jako loša postavka. Ne u braku, nego u kršćanstvu. Kad kažeš na bilo što ti je Krist zapovjedio, ne mogu, to nije lokalni problem. Tu ti ne treba lokalna anestezija. Treba ti totalna anestezija. To je totalni problem. Ovo pitanje leži u samom korijenu našeg života. Tajna, skrivena, dakle, napola nesvjesna misao da je izvan našeg dosega živjet uvijek po volji Boga izjeda sam korijen naše snage. Zašto? Pa zato što je nevjera. Je li tako? On ti je dao uputu, a ti misliš da ti je dao uputu nepravedno i da ne možeš vršiti ili da nije za sve. Amen. Snažno vas potičem da date definitivan odgovor na pitanje. Slušaj. Bojite li se još uvijek da poslušnost nije moguća? Čak i u svjetlu Božje opskrbe za poslušnost. A to je milost snage. Njegovo prisustvo. Čak i u svjetlu Božje opskrbe za poslušnost, njegovog obećanja da će ostvariti svoje zadovoljstvo u vama i dat vam novo srce u kojem prebiva njegov sin i njegov duh. Znači, i dalje je nemoguće. Ne, nego ne želiš. Ja vam moram reći, prigovori, o tome smo već govorili, žena, a ti, je samo dublje propadanje u zlo. S ovim nema nikakve veze kakav je on. Je li ovo razumijete? A i da nemam uputu iz prve Petrove 3 stihovi 1 i 2. Ko što nema veze sa time što Frano vozi kakav je, što mu se ja umećem u vožnju, povlačim ga za ruku, za nos, stalno mu nešto to nema veze kakav. A ti? Što a ti? I onda kad on gurne nju, jer se ne da razlogu, e onda joj se metode ne sviđaju. Jeste sa mnom? To nema nikakve veze s problemom. To samo kod obmanutih, tako? I onda još više završi obmanuti. Situacija čista kako vam ja prikazujem. I nemojte je miješati s ničim drugim. Točno kako vam govorim, točno je tako. Ja znam bolje, vidim bolje, pomazan sam više, imam dar, promatram bolje, imam bolje znanje. Volimo te Isuse, u iskustvu sam i tako i nikako drugačije. Jeste sa mnom? I na višem sam stupnju duhovnog rasta od vas. To znači imam više ljubavi, više svjetla i više snage. Amen. Inače bi ti vodio misiju. Ne, nema logike. Pazi, stoga kad kažem da tako, to znači da iz veće ljubavi nego ona s kom ti primaš, ja kažem da je tako. I da ja više od tebe pazim da niko nije oštećen. Jeste sa mnom? Ok.
Dakle, vi žene morate riješiti ovo pitanje, je li moguće? To nema veze sa a ti i sa metodama odbrane. Pa čovjek se brani, razbit će se auto, poginut ćeš ti, on i djeca. Nakon što ga stalno maltretiraš, onda kao metoda ti se ne sviđa. Pazi. Molite onda Boga da vam otvori oči, kaže Andrew Murray, kako biste doista spoznali njegovu volju. To znači da ste zaslijepljene. Ako ste u svom umu uvjereni i teoretski se slažete s ovom istinom, ali se još uvijek bojite prepustiti takvom životu, ovo je točno kao da slušam svoju ženu. Slaže se s naukom, ali se straši prepustiti. Ima i tome duhovan uzrok. Ili razumijete? A nije ništa dobro iza toga. Jer ovo je jedino ispravno i sve što je iza toga je neispravno, a neispravno nije dobro. I to se ne treba podržati. Razumijete? Pazi, ako ste u svom umu uvjereni i teoretski se slažete s ovom istinom, a što ćeš, ipak je pismo na mojoj strani, ali se još uvijek bojite prepustiti takvom životu. Jel vidite vi ovo nesretno stanje? Nemaš starog života gdje je sve bilo po tvome. Jeste sa mnom? Ko što je rekla moja žena pred svjedocima, volim te, ja bi sigurno propala da mi Isus nije dao Lorenza, jer bi druge muškarce motala oko malog prsta. A ona nije umrla za to. Samo ne može izraziti, jer sam ja jači. I sad ne može živjet, a to je njezin život i ona je mrtva. Jer nema užitka u životu. A ne može stvarno živjet jer ne želi odustati od toga. Jeste sa mnom? I nemojte tražiti drugo objašnjenje, vam je ispravno, jedino, čisto objašnjenje. Svi drugi ste obmanuti. Amen. Ali ima priliku, ali kužite ovo? Jedinstveno. I sad je na vagi je život ili smrt. Ali to je u redu, zato služi brak. I dalje sve u redu. Ali može i ne biti u redu. Jer moja bivša žena tu primila da je, oni su primili da su anđeli s trećeg neba. I napali na mene i na misiju, jer meni treba pomoć. I da spasi ljude koje sam ja spasio od mene. E zašto vam ovo govorim? Zato što je to pokazalo što je cijelo vrijeme unutra. Sotona će te počastiti s onime što želiš od njega. I sad od svih tih anđela kad sam ja odbio napad, nema ništa, niti su međusobno dobri, niti ima išta od njih, i tako je, i to sasvim proročanstvo palo u vodu, i tako to uvijek biva. Volimo te, Isuse. Pazi, ali su imali priliku. Vi koji ste bili ovdje, a bili ste, dobili su priliku zakonito po Mateju 18, stihovi 15 do 17, nije li tako? Ali su odbili. Volimo te, Isuse. Ako ste u svom umu uvjereni i teoretski se slažete s ovom istinom, ali se još uvijek bojite prepustiti takvom životu. To znači da uđete u stvarni život, Matej 16, stihovi 24 do 26. Molite Boga da vam otvori oči i da vam omogući da spoznate njegovu volju za vas. Čuvajte se da vas tajni strah da ćete se morat previše toga odreći. Ovo je kao da je pisala moja žena. Čuvajte se da vas tajni strah da ćete se morat previše toga odreći, da ćete morat postati previše malo je kriva gramatika u prijevodu, dakle čekaj da ispravimo, da ćete morat previše
postati previše isključeni za sve drugo i biti potpuno posvećeni ili predani Bogu da vas to ne bi zaustavilo. Ali to je put u život, nema drugog. Čuvajte se traženja, evo ovo održava takve ljude u stanju kome, nisu žive. Čuvajte se traženja tek toliko poslušnosti da olakšate svoju savjest. I da kao rezultat toga izgubite želju činit i bit i dat Bogu sve čega je on dostojan. Čuvajte se, čujete da on kaže čuvajte se. To znači opasnost, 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 alert, alert, alert. Čuvajte se prije svega ograničavanja Boga da ga ne učinite lažljivcem odbijajući vjerovat u ono što je on rekao da može i hoće učiniti. Amen. Ako će vam naše proučavanje, a to bi bio Andrew u knjizi, imalo koristit, nemojte se smiriti dok uistinu ne naučite da je svakodnevna poslušnost svemu što Bog želi za vas moguća. Njegovom mu se snagom prepustite za to. Ali pod jednim uvjetom, a sad ćemo preći na to poglavlje, ne u snazi vaše odlučnosti i truda, to je stari zavjet. Objasnit ću vam dvije glavni problem, jer možda je teško razumjeti biblijski jezik, objasnit ću vam u praksi da razumijete. Ali pod jednim uvjetom, ne u snazi vaše odlučnosti ili truda, umjesto toga prepustite se stalnoj Kristovoj prisutnosti i neprestanom učenju duha svake milosti i sile. Krist, onaj koji je poslušan, koji živi u vama, osigurat će vašu punu poslušnost. E ta će poslušnost za vas biti život pun ljubavi i radosti u njegovom zajedništvu. Jer ti prvo ulaziš kroz poslušnost njemu, kroz ljubav njemu, šesto poglavlje, šesti dio sedmog poglavlja, u zajedništvo s njime. Jer moja radost ne ovisi o ponašanju moje žene, kao što vidite. Je li ovo razumijete? To je vrlo važno za uočiti. U kakvom god da je ona stanju, ja i dalje rastem. Jer sam poslušan riječi, ja činim što mi je rekao. I to ne zakonito, iako je to zakon, nego iz ljubavi, ja sam sav u tome. Prijatelju moj. Dobro, idemo malo nazad, imamo još dva dijela, Isus je kralj, vrijeme prolazno odlično. Peti dio sedmog poglavlja je zakonska ili evanđelska poslušnost. U zakonskoj poslušnosti činiš sve ili gineš, ako ne činiš kažnjen si. U evanđelskoj znaš da ne možeš sve učiniti kako treba, ali si predan u ljubavi. I ljubav se osjeti u svemu što činiš, pa čak i ako griješiš, i onda si u milosti. E sad, tko je kriv da li si u odnosu na mene u zakonitoj ili evanđelskoj poslušnosti? Pa ti si. Pa ti si. Ti se stavljaš pod zakon ili pod milost. Ovo čekam da vidim hoće neko reći amen, jer ste isto skužili, ovo je baš jako bitno sad bilo. Ovo je bilo baš ono prebitno. Da vam dam primjer, kad Zoji sagriješi, svejedno, osim ako sebi ne nanosi štetu i nešto ne razbije, onda je spriječiš, ali može pogriješiti, nema veze. Prolije, popiša se, razbije kako god, ali drugačije je kad stariji čovjek svjesno to radi. Jel razumijete to? A mi trebamo biti pred njime ko mala dječica. I nije bit nevini. Ali ovdje nema nevinosti. Ovdje je promišljena. Što se vidi po argumentima odbrane kad se stavi pred zakon, jer zakon je tu da se otkrije grijeh. Vidi što govori o zakonu, to mi je dosta bitno.
Čitat ćemo u Rimljanima, 3 stiha da vam pročitam. Čitat ćemo Rimljane 3 stihovi 19 i 20 i Rimljane 5:20. A znamo što god zakon veli, govori onima pod zakonom da za njeme svaka usta i sav svijet bude kriv pred Bogom. Zašto ja govorim da ste krivi? Pa moram reći. Kaže David Hogan. Ja vam moram reći da ste prokleti pod sudom, judged, tako da možete biti nakon toga unjudged. Vi ne možete biti unjudged ako niste svjesni da ste judged. Mislim, moraš znati da si kriv da se ispraviš. Koliko moraš biti glup i dalje živ, a da to ne skužiš? Zašto vam govorim da ste kriva, ja upravo? Jer se ne vidite i propašćete. Moraš poznati da si kriv da bi se ispravio. Ali vi ne mislite da ste krivi. I postajete još više krivi. I da sav svijet, da zanijeme svaka usta i sav svijet bude kriv pred Bogom. Jer se po dijelima zakona pred njim neće opravdati njeno tijelo. Pa ti kad vršiš žensku uputu predamnom, a nemaš ljubav, pa nisi ti opravdala. Pa nije bit uputa, nego ljubav. Uputa je da ti pokaže di si u neljubavi. Da mu se baciš na grudi, da živiš u milosti, da primiš duha, da volimo te Isuse. Pazi, jer se po dijelima zakona pred njim neće opravdati ni jedno tijelo po zakonu, naime samo spoznaja grijeha. I onda kaže, a zakon pridođe da se umnoži prijestup. Slušaj, no gdje se umnoži grijeh, nadmoćno obilova milost. Dakle, gdje tu ti... Zašto se ljudi protive tome da im se pokaže grijeh? Zato što žele ostati u grijehu. Ne žele primiti milost da se oslobode. Jer gdje se pokaže puno grijeha, tu je odmah puno milosti da se riješiš toga. To nije loše. Loše je srazmjerno tome koliko ćeš odbiti milost i ostati u grijehu. Vraćamo se na Andrew Murraya. Zakonska i evanđelska poslušnost. Čak i kad je položen zavjet bez rezervne poslušnosti, i dalje mogu postojati dvije vrste poslušnosti. Ona prema zakonu i ona prema evanđelju, možemo reći kroz milost. Kao što postoje dva zavjeta, stari i novi, tako postoji dva stila ili načina služenja Bogu. Ili ti ga služenja u ljubavi, u braku. Znaš ono kako smo ranije komentirali, onda žene znaju što treba činiti, onda su cijeli dan napete, da li da ispadnu iz upute. To je zato što nema ljubavi prema mužu, ne prema Kristu. I to zakon otkriva. I to je u redu, ali se onda moraš baciti u milost. I to je onda zadnje poglavlje, šesti dio, zadnje ovdje sad, poslušnost ljubavi. Ili poslušnost u ljubavi. Ako me tko ljubi, vršit će moje zapovjede. Tko me ne ljubi, ne drži mojih riječi. Pazi. To je ono o čemu Pavle govori u poslanici Rimljanima kad kaže grijeh neće gospodariti vama jer niste pod zakonom nego pod milošću. To su Rimljani 6:14. I dalje govori o našem oslobađanju, ali sad smo izbavljeni od zakona umrijevši onome što nas je sputavalo da služimo u novosti duha, a ne u stareži slova. To su Rimljani 7:6. I opet nas podsjeća, jer niste primili duha ropstva da ponovo strahujete. Nego ste primili duha posinjenja po kojem kličemo Aba Oče. Tako bi se mi trebali odnositi prema njemu i njegovim uputama. Kad nam da uputu, ne ropstvo, strah, nego Aba Oče. Jupi juhu, radosna vijest. Trostruka suprotnost ili kontrast ukazuje na opasnost koja postoji među kršćanima da još uvijek djeluju kao da su pod zakonom, služeći u stareži slova i u duhu ropstva. Jeste čuo? Ovo je baš bitno da razumijem. Ovo je baš bitno da razumijem. Baš jako bitno. Baš jako bitno. Isto važi za zajednicu. Imam obavezno bogoslužje. Čovjek je svezan. Hoću otpast ako ne dođem. Kazna mi je nad životom. Jel vi vidite da tu nema nikakve ljubavi, nikakve svjesnosti, nikakvog odnosa, nikakvog reda.
Jel vi mislite ima nekakve koristi od tih ljudi na bogoslužju? Ne upute da pokaže da su zli, da ga pozove na pokajanje, a ne da on takav, on smeta, bolje da ga nema. No, volimo te Isu. Dok oni misle obmanuti da im daš upute da bi ih uputu prisilio da budu na bogoslužju. Ne, upute da ti pokaže da si zao. Da te nije briga za Kristovu stvar, da te nije briga za ljude, da ne želiš surađivati, ne želiš se mijenjati. Od tebe i onako nema nikakve koristi, ali se možeš pokajati. A dok se ne pokaješ, bolje da te nema. Ne fališ nikome. Jeste sa mnom? Ok. Volimo te Isuse. Jedan veliki uzrok tolike plitkosti kršćanskog života je to što je kršćanstvo više pod zakonom nego pod milošću. Koja je razlika? Što zakon od nas traži? Što zakon od nas traži, milost nam obećava i čini. Zakon se bavi onim što bismo trebali činiti, bili mi sposobni ili ne, i pozivajući se na motive ili pokretačke sile straha i ljubavi, potiče nas da damo sve od sebe. Ali zakon ne daje dodatnu snagu i tako vodi samo u neuspjeh i osudu. Volimo te Isus. Milost ukazuje na ono što ne možemo učiniti, ali nudi da to učini za nas i u nama. Krist čini, ali mu mi dozvolimo, ali se moramo poniziti. Priznat svoju nesposobnost. Bacit mu se u naručje. Recimo, kad bi žena moja, tvoja ili bilo čija rekla, evo, mužu dragi, ljubavi, volim te, volim te, i ovo mi ne uspijeva, ali te svejedno volim. Što mislite da bi on napravio? Ali toga nema, ima opravdanje, ili a ti? Kužiš? O, volimo te Isuse. To bi bila milost, ili razumijete? Zakon je da ti pokaže da si kriv i da si u grijehu i da trebaš milost. To je plan. To je plan. I tako ja koristim. Ko što sam recimo sad objasnio na seminaru u Splitu o financijama. Dao sam upute da pokažem zašto ste neuspješni u Dalmaciji, u zajedništvu, prije svega. A ne da misija treba lemozina. Amen. I to sam jasno objasnio. Zato sam to dao da vidiš kakav si, nisi neki. I zato što si takav i svi su takvi, zato nemate zajedništvo, jer zajedništvo pretpostavlja ljubav i Duha Svetoga, a ti ga nemaš. A ne da nije dostupan, nego te boli briga. Amen. Stoga nemojte gledati u financije, nego ruku koja ne daje. To je prokleta ruka. Amen. Isto i ovdje. Pazi. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Milost ukazuje na ono što ne možemo učiniti, ali nudi da to učini za nas i u nama. Zakon dolazi sa zapovjedima na kamenu ili u knjizi. Milost dolazi u živoj, milostivoj osobi. Isus je dao zapovjed, Isus je dao uput, ajmo reći tako. Isus daje snagu da vršimo po milosti. Isus je po duhu kojeg nam daje na dar da u nama, zajedno s nama, jer ga ljubimo, Ivan 14, 21 i 23, može vršiti uputu. Stoga reći ja ne mogu, stvari pokazuje na raskol između tebe i Isusa. Ne vjeru, ne ljubav. Tu je problem koji nadilazi okvir braka, kojega okvir braka jasno pokazuje. I to je blagoslov braka. Zakon obećava
U živoj milostivoj osobi koja nam daje svoju prisutnost i svoju moć. Evo, to sam ja objasnila, to i piše. Zakon obećava život ako ga slušamo. Milost daje život, čak i Duha Svetoga, uz obećanje i uvjerenje da možemo poslušati. Ljudska je priroda uvijek sklona iskliznuti iz milosti u zakon i potajno vjerovat u pokušavanje i činjenje najboljeg što može, ali nikad nije dovoljno, i onda te Sotona tu počasti u paloj prirodi jer si razočaran u sebe više nego to što si drugome naštetio ili nisi činio dobro, i onda ljudi odustanu i tu je Sotona pobjedio. Amen. Amen. Pazi. Obećanja milosti su božanska, dar Duha Svetoga, da čini sve u nama, tako je divan da malo tko u to vjeruje. To je razlog zašto se nikad ne usude položit zavjet poslušnosti ili se nakon što ga polože ponovo vrate na staro. Vratiti se na staro je loše stanje. Zato je uvijek ljude podsjećam na metanoju i kiriosa. Prijatelju moj, to su ulazna vrata, ali izlazna. Ti kad uđeš, ulaziš kroz metanoju i kirios. A kad izađeš, ali kad nisu metanoju i kiriosu, odmah izađeš. To je automatsko isključenje. Jer svojevoljno griješiš nakon što si primio spoznaju istine. Gore ti je nego što je bilo prije. Razumijete? Oprana svinja vlača se u kaljužu i pas rigotine svoje volimo te se. Druga Petra 2:20-22. Kužiš? Metanoja i kirios kao istinsko obraćenje, predanje Kristu na potpunu poslušnost, je ulazak u tijelo Kristovo, sjedinjenje s Kristom i ulazak u nebo. Ali ne trebate javni bilježnik za izaći. Samo se ponašaš ko neobraćen i ponovo služiš đavu. Ti si se odmah odvojio, odmah si ispao iz milosti i izbačen si s neba. Amen. To je sam si sebe izbacio. Dobro, volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Dobro proučite što je poslušnost evanđelja. Evanđelje je radosna vijest. Poslušnost njemu je dio te radosne vijesti. Trebaš biti radostan. Jer to je dobra stvar. Da će milost po Duhu Svetome učini sve u vama. To je radosna vijest. Ti mu dozvoliš, surađuješ s njime, podložiš se njegovom djelovanju i on čini u vama htjeti djela. On je aktivan čimbenik, ali mu ti dozvoliš. I ako se ne događa, to je zato što mu nisi dozvolio. Ne zato što ne možeš, pod navodnicima, u njemu ili nije dostupno. Ne dozvoliš mu i to je opasno stanje. Pazi, vjeruj tome, poslušajte u radosnoj nadi koja dolazi iz vjere. Poslušajte u radosnoj nadi koja dolazi iz vjere. Vjere u preobilje milosti, u moćno prebivanje Duha Svetoga, u blaženu ljubav Isusovu, čija trajna prisutnost Isusa čini poslušnost ne samo mogućom, nego i sigurno. Pa ti moraš reći, čovječe, ovo mogu, ja to hoću, ovo je ne, jednostavno za mene nikakav problem. Onda je Krist jak u tebi, onda je to kršćanstvo. I glavni problem, naravno, kao je uvijek odsustvo ljubavi u oba smjera. I onda ovime završavamo za danas. Ovo je dakle 6. dio 7. poglavlja knjige U školi poslušnosti. Volimo te Isuse, a to je poslušnost ljubavi. Ovo je jedan od posebnih, sad imajte ljubav. Vi ste sigurno primijetili da vam nije teško činiti istu stvar za nekoga kad ga ljubite, dok vam istu stvar teško čini za drugoga kad ga ne ljubite. To ste sigurno shvatili. A to uopće nisu teške stvari. Pazi, ovo je jedan od posebnih i najljepših oblika evanđelske poslušnosti. Milost koja obećava da će djelovat kroz Duha Svetoga je dar vječne ljubavi. Jer Duh Sveti je Duh ljubavi.
Rimljanima 8.5. Pazi. Gospodar Isus, koji preuzima našu poslušnost, poučava je i svojom nam je prisutnošću osigurava, je onaj koji nas je ljubio do smrti. Koji nas ljubi ljubavlju koja nadilazi spoznaju. Ništa ne može primiti ili upoznat ljubav osim srca koje ljubi. Amen. Iz toga dolazimo do osnovnog problema. I to će koštati ljude. Jer kad sve razotkrijemo, razgolitim, ostane ne ljubav. I tog se mi moramo čuvati. Amen. Ništa ne može primiti ili upoznat ljubav osim srca koje ljubi. A to je 1 Ivanova 4.8. Boga smo upoznali jedino ako ljubim, jer Bog je ljubav. Ko ne ljubi ga nije upoznao. Ovo srce puno ljubavi omogućuje nam poslušnost. Stoga kad netko nije poslušan uputama za bračnu ljubav, muško ili žensko, koje je Krist dao, pa riječ jasno kaže Ivan 14, 15, 23 i 24 da je to zato što ga ne ljubiš. Sad pusti brak i muža ili ženu, ta ne ljubav će te koštati. Kužiš? Ovo srce puno ljubavi omogućuje nam poslušnost. Poslušnost je naš odgovor pun ljubavi na božansku ljubav koja počiva na nama i naš je jedini pristup potpunijem uživanju te ljubavi. I to sam ja primio objavu i onda smo napravili zaokret i došao je program, a to je da imaš ljubavi koliko si poslušan. Sjećate se toga? Kako je naš gospodar na tome inzistirao u svom oproštajnom govoru? On je tri puta ponovio u Ivanu 14, dakle stihovi 15, 27, 23. Ako me ljubite, čuvate moje zapovjede. Tko ima moje zapovjede i drži ih, taj me ljubi. A tko mene ljubi, njega će ljubit otac moj, i ja ću ga ljubit i očitovat mu se. Ako me tko ljubi, držat će mojih riječi. Vi razumijete ovaj problem? Njegova riječ nam razotkriva koliko imamo ljubavi ili kakva je naša ljubav. I tu se trebamo sagledat da bi se promijenile. Jer ostat u neljubav je pogubno. Tako počinjemo zemaljski život. Amen. Nije li jasno da samo ljubav može proizvesti poslušnost koju Isus traži i dodat blagoslov koji proizlazi iz poslušnosti? A to je vrlo jednostavno. Dakle, ono vrlo, vrlo, vrlo jednostavno. Dostupno razumu i iskustvu. I u našem međuodnosu, koji je podudaran spomenutom međuodnosu sa njime, jer je to ista zakonitost božanske ljubavi koja je aktivna i djelatna i u nama, međusobno i u nama, od njega prema njemu. Ista je ljubav, isti je zakon. Amen. Isto je u zajednici. Obećanje je da će nas, ako ga ljubimo i držimo njegovu riječ, otac i sin ljubit i nastanit se kod nas. Sve ove stvari omogućene su nam kroz poslušnost punu ljubavi. U sljedećem poglavlju on pokazuje, to je 15. poglavlje Ivana, on pokazuje s druge strane kako poslušnost vodi do uživanja Božje ljubavi. On je držao zapovjedi svog oca i ostaje u njegovoj ljubavi. Ako držimo njegove zapovjedi, ostaćemo u njegovoj ljubavi. Njegova radost će nam biti u nama potpuna. Dokazao je svoju ljubav davši svoj život za nas. Mi smo njegovi prijatelji.
i uživat ćemo njegovu ljubav ako činimo ono što nam on zapovija. Ali ovo je jako zanimljivo. Sad bi čovjek rekao, on uvjetuje. Ne, to je zakon ljubavi. Žena ne može uživati moju ljubav ako ne čini što sam rekao, kao onaj koji vodi u odgovornosti koju imam pred Kristom. Ja govorim prave stvari. Razumijete? Sve raste u misiji. Svi rastu i vi rastete pod ovim naukom volimo te Isuse, i ja primam nazad ogromnu ljubav zbog toga. Stoga radi. Ali ona ne može to uživati dok je u otporu. A u otporu je jer želi ona voditi. I zato se ne podlaže da bi primila kroz uputu svu ljubav, i drugačije ne može. Jer vi razumijete ove zakone? Isto je. Isto je u zajednici. Recimo, evo, bilo tko. Ja kažem, idemo sad na posti moltu, primjerice, ili idemo sad ovako. A, ne znam, ono. Ja mislim da je to sad puno za sve nas. Da li se između mene i takve osobe u zajednici može probiti ljubav? Kad je osoba u direktnom suprotstavljanju, misli da je pametnija, krši nekoliko zakona vezano za crkvu, zajednicu, vodstvo, poslanje, predanje, podložnost i tako da. Ja nisam ništa loše rekao. Biblijski nauk, post i molitva, ništa loše, ali ona misli, i to je razdor. Prva Korinčanima 1.10 kaže da je razdor. Je li ovo razdor? A izgleda bezazleno. Imam svoje mišljenje. Ne, nemaš svoje mišljenje, nego imaš krivo mišljenje. Na krivom mjestu umećeš se u proces vodstva, što je božanski proces. Nemoj to nastaviti razvodne, to je opasna stvar. Holy Ghost. Između njegove prve ljubavi i naše ljubavi kao prve, znači da on prvo nas ljubavi, naše ljubavi kao odgovora na nju, između naše ljubavi i njegove punije ljubavi kao odgovora na našu poslušnost, je jedna nezamjenjiva poveznica. Znači, on nam nešto kaže, mi odgovorimo u poslušnosti i primimo ljubav na toj razini, i onda se diže na višu razinu i tako raste. On nas ljubi, mi uzvraćamo i tako mu dozvoljavamo da nas još više ljubi, jer smo se otvorili za još više ljubavi, inače se zatvaramo. I opet nitko nije kriv ako s Kristom nemaš dublji odnos, sam si se kriv. Ko što meni nisi kriv i mene tvoje ponašanje ne koči. Što to znači? Pa recimo, ako netko u zajednici ima primjedbu na trenutnu kretnju posta i molitve, ništa to ne utječe na to što sam ja i svi oko mene blagoslovljeni koji su u toj uputi. Ti možeš, prijatelju moj, crkutat koliko hoćeš i dalje smo mi blagoslovljeni. Ne ovisimo o tebe. Ali ti si izgubio. Prava, ovo čak zaslužuje da bude u naslovu, prava i potpuna poslušnost je nemoguća osim ako ne živimo u ljubavi. To je velika istina. Ponavljam, nije bitna 100% u svemu zakonita poslušnost. Bitna je ljubav koja olakšava svu poslušnost. Čak i ako je poslušnost na djelo nesavršena, što jest, nema veze, jer je ljubav iznutra usavršava. Jeste čuli ovo? Ovo je vrlo važno da razumijete. Ovo je ljubav Božja, da držimo zapovjedi njegove. Čuvajte se zakonske poslušnosti, dvije točke, težnje životu istinske poslušnosti pod osjećajem dužnosti. Ali kakav je to odnos? Jel ovo razumijete? Čuvajte se zakonske poslušnosti, dvije točke, težnje životu istinske poslušnosti pod osjećajem dužnosti. Pa to nema bračne ljubavi. Pa bračna ljubav nije dužnost. Amen. Dobar, što će nam onda uputa? Pa da tvoju istinsku ljubav usmjeri, da se usavrši, da se osnaži, da je zaštitiš.
Molite Boga da vam pokaže novost života. To je novozavjetni oblik služenja. Koja je potrebna za novu i punu poslušnost. Prisvojite obećanje. Vrlo važno, ponovljeni zakon 36. stih. Gospodar Bog tvoj obrezat će tvoje srce i srce tvog potomstva da ljubiš gospodara Boga svoga svim srcem svojim i svom dušom svojom da živiš. Nasuprotno od da živiš je da ostaneš mrtav. Vjerujte u Božju ljubav i milost gospodara našega Isusa Krista. Vjerujte u duha koji je u vama, koji vam omogućuje da ljube. Kaže, ljubav se Božja izlila, razlila u naša srca po duhu svetome koji nam je darovan. Pa hvala ti Isuse, što ga ne izvučeš. Tu je. Vjerujte u duha koji je u vama, koji vam omogućuje da ljubite i tako čini da hodite po Božjim zakonima. Ne da će ti on čini da ne ideš po Božjim zakonima. Nemojte to neki isto misle. Kao evo sad sam u milosti pa mogu hodati van. Ne. Kad si u milosti, isti su zakone. Samo drugačije hodaš u njima. Opušteni si. U snazi ove vjere i u jamstvu dovoljne milosti koja se usavršuje u slabosti, uđite u Božju ljubav i život žive poslušnosti koji ona omogućuje. Tko? Božja ljubav. I zadnja rečenica. Ništa osim stalne prisutnosti Isusa u njegovoj ljubavi, a to mi osiguravamo kad ga ljubimo, ne može vas pripremiti za trajnu poslušnost. U ime Isusova. Točka. Amen. Ja vas ljubim, a vi budete opomenuti i upozoreni. Da, u vezi ovoga, da li možemo uspjeti, da li je moguće to? To je pravo pitanje, moraš, tako i kad kreneš u kršćanstvo. Znaš, mislim, moraš postaviti pitanje, možeš ili ne možeš. Logično, mislim, neki se ciljevi pred tobom novi pojavljuju, možeš, ne možeš. Mislim, ne samo skočiti, onda ne znaš di si. Logično. I da u početku nisi krenuo sa Andrew Marijem, zapravo sveć na početku dao rješenje i način na koji mi možemo doći do toga na što smo pozvani. Vjerojatno bi pala u očaj, koji obično je ono, nadala se da ću uspjeti u nekom trenu. I sad kak je došlo svjetlo, i ko što su cure već više puta svjedočile, da tek kad si ti to iznio, zapravo skužiš koliko je veliki problem i koliko je to proturječje prisutno čak i kad šutim. I okej, došlo je svjetlo i sad na tom svjetlu skeniram sebe u situacijama i ja kužim da ja stalno proturječim. I opet istovremeno kužim da ja i u glavi i u srcu ja stvarno ne želim to raditi, ja želim biti na poziciji koja se od mene traži, želim mu biti podrška, ali sve moje ja cijela jednostavno to nisam. I ja kužim da ja sama po sebi, ja mogu dati najviše što mogu je zašutit i izvana ući u onu kao poslušnost, čisto zakonski. I ja mogu napraviti kretnju koja treba biti, ali moje nutrina se i dalje ne mijenja. Stoga to nije rješenje jer se zračenje osjeti u sobi. Dobro, što ćemo sad? I sad. Ja sam se uhvatila one straže ko zadnje slamke spase, ko jedinog što mi zapravo može pomoći. I računala sam s tim da ono gdje on obećaje da će nam dati novo srce, da će nam izvaditi srce kamene iz našeg mesa i ubaciti srce od mesa u nas i dati nam svoj duh. I da će nas on uvesti u obećanu zemlju. I onda u tim, ono, kako su bile upute, da prvo zapravo samo uđemo u prisutnost, bez da išta tražiš, bez da išta, ono, samo uđi u taj ljubavni odnos s njime. I opustila sam se u tome jer vjerovala sam u puti i vodstvu da to vodi tamo. I onda je
ulazila bi u te sobice, zapravo čak ne bi ni došla u većini puta do samih stihova, ni do Tita, ni do Timoteja, ni do Prve Petrove. Nego jednostavno bi veći dio vremena i odnosa bi bio taj dio gdje sam ja onak samo ono Isuse hvala ti što mogu, što imam vrijeme, što imam mir, što mogu sad tu biti s tobom i volim te i to je to. I sad imamo početak, imamo sad opet cijeli proces, već traju moje straže i dalje ja u situacijama opet ono zvone priča, ja ne slažem se baš nužno uvijek cijelo vrijeme. I okej, okay, budna sam, vidim greške i opet kad ulazim u stražu, opet idući dan, koliko se god sjećam svih grešaka i padova od prošli put, opet ono, pokajavam se za to i stvarno mi je žao, stavljam pred njega i dolazim da računam s tim da će mi on dati novo srce, da će on to promijeniti u meni i ne očajavam i idem ono, korak po korak, dan po dan. I sad dogodi se neki dan, ne znam kad je to bilo, nešto mi pričamo. I zvone nešto priča, uopće nisam šta je više bilo. I sad je njega, onak slušam ga, priča, onak u sebi onak mislim kao okej, okay, a možda to ne bi tako, ali dobro, okej. Okay. I on sad priča i on završi. I onak u miru, onak kao, pa da, okej, okay. Ono, može, to je to. I sad nije bitno to, nego ja sad vraćam se u situaciju. Kužiš da je promjena na dijelu, dobro? Ja gledam sebe unutra, meni nešto fali. Znači, nema tog proturječja, nema toga ja znam bolje ili ono kao, ajme Isuse, ovaj uopće nije prosvjetljen. fali to nešto unutra, ali to je dobro da taj dio fali. I ja znam da to nisam ja napravila, ja to niti znam kako bi to napravila, niti ja to mogu, ja znam da je to on napravio. I još ja imam puno za jahat, znači on, to je tek bila jedna situacija u moru, ali ja sam ostala u šoku da je on to napravio stvarno. Ne kao sad ne mogu reći, nego ne mogu vjerovati, vjernik to ne govori, ali sam baš ono, bila sam sretna i tu sam nekako osjetila tu milost i on stvarno to hoće napraviti. I tako da baš radi. Bravo, bravo. I hvala. Jeste čuli ovo? Volimo te Isuse, bravo, hvala. Ne znam, možda ste zaboravili sad zbog šokova zadnjih predavanja da se ponudilo rješenje u prvim predavanjima. Jeste skužili taj dio? Rješenje imate u ovom seminaru. A to je riječ, pristup, molitva, snaga. To je predviđeno sredstvo. Iako je sad ovo zadnje, kako se situacija razvija, vjerujem da ste prilično šokirani, ali nemojte zaboraviti da je tamo negdje na početku ponuđeno rješenje. I odlično da je Kata to rekla, jer to je to. Evo, to je to. Ja ponavljam, ja sam onaj seminar odlučio držati, to je dio mog plana još od ranije, da bi, temeljna misao je, vodi se neprestana borba za vlast. Ja to smatram velikim zlom. I onda držim seminar i tu smo se otprilike dogovorili, žene su s to svjedočile i tako. Ovaj seminar sam držao jer vidim da je očajna i da ne uspijeva, a htjela bi. I onda sam ponudio rješenje. Evo, samo da znate. Ovo sve drugo je naravno granas, ali to je u korijenu nastojanja. Stoga u ovom seminaru imate rješenje. Nemojte ga propustiti. Nakon ovoga, ako popratite i napravite ko što je Kata, jer ja Katu pitam u zadnje vrijeme, ona samo to slušaj, samo to radi. Radi zabilješke o tome, ne sluša druge seminare. I onda, ako radi, moralo bi se nešto dogoditi. I onda ovo velika stvar da ona posvjedoči. Dobro, hvala ti od srca. Evo, Tereza, svi više manje znate. Par crtica sam zapisala u potvrdu ovoga što govorio danas. Znači, ovo a ti. Znači, to je bilo nešto živo u mene, od čega sam bila cijela napravljena. I ti si rekao da je svaki taj a ti bio on u srcu, da onak se zakočiš pa ne kažeš ili to, ili si daš prostora pa da to kažeš, je samo dublje propadanje. Ja sam razmišljala o tome zašto je to dublje propadanje. Znači, prvo je što ti kad kažeš a ti ostaješ u obmani. Ti sebe zakidaš za to da imaš čovjeka pored sebe, ono, ljubav svoga života koji si izabrao i da on vidi neke stvari koje su tebi nedostupne vidjeti. I da ti on u ljubavi pokušava ukazati na to da si jednostavno tu nesvjestan sebe. Kad ti on,
kad ti ideš ati, jer ti s time, a ti želiš skrenuti, onako napraviti nekakve dimne signale, nemam pojma šta je skrenut pažnju, na sebe idemo razgovarati o tebi. A on kad je rekao a ti, to je njegova inicijativa. Odnosno, kad je išao mene upozori, vjerojatno ono što puno puta kažem, prethodila i molitva i čekao je danima i pogodan trenutak i ne znam što sad, Franu se puno lakše izražava, jer ja više ne pucam iz svog naoružanja, ali znači tu se odmah se prekine ljubav. Odmah se prekine. Prekine se ljubav ovako, ali se prekine ljubav ovako. Jer što ako on tome trenu nadahnut? Što ako možda nema direktnu objavu, ali sa svime što ima, što je primio to na seminaru, vidi bistri od mene. Što ako je to poruka s kojom Isus preko njega meni pokušava nešto reći? I ono, iskreno, mene je sramota za svaki taj a ti i ja kad ga samo onako malo osjetim, bila je sad jedna situacija prije dva dana nešto vezano za djecu, taj neki problem, vezano za Jakova, gdje je Frano onako reagirao burnije i ja sam vidjela taj neki poticaj u sebi, sad bi ja ono, pa nisi to trebao tako i rekla sam nešto tako i on je meni samo u tome rekao, Tereza, šuti. I ja sam vidjela da moja reakcija na to, Tereza, šuti, je totalno drugačija od svih reakcija prije. Znači, moja reakcija prije na šuti bila, kako mi to možeš reći, kako si to razgovaraš, znači, jer to ljubav ode ja u drugu prostoriju, pa onda on ode u drugu prostoriju, a ne sad bi ja razgovarala, to je baš ova agresija. Znači, Frani, kad je tako neka situacija, njemu treba prostor da se zabere, da ode u molitvu, a ne ja baš to, no agresija, to ćemo riješiti sad. Znači, čim je on rekao, ja imam reakciju na to. Znači, odmah, nisam ni promislila, osluhnula. I ja sam skužila, kad on je meni rekao šuti, sam rekla, okej. I on kaže, ono sad on mene gleda jer ne vjeruje da ću ja sad to ono normalno izvesti. Ja kažem, ne, stvarno, sve ok i nastavili smo normalno. Ja sam skužila da se tu nešto, da se tu nešto iznutra dogodilo drugačije. Shodilo, dobro. I da to ima, da to stvori nešto jako drugačije u sobi od svega onoga prije. Ubacit ću se, Tereza, repravi znači. Trenutak. Sotonska obmana u toj situaciji je ovakva. Ti se bavi sa mnom, ja preuzimam kontrolu na način da sam ja ta s kojom se trebaš baviti i pusti stvar koju činiš i zauzimam sad duhovni prostor. I ja tu reagiram sa ne dajte prostora đaku. Jer je to opet upletanje, znači ne tvoj proces, ne ono što si ti stavio kao prioritet, nego idemo se sad baviti sa mojim i sa mnom. Tako. I ja to jednostavno ne dam. Tu nema ni objašnjenja, jer objašnjavanje je opet isto. Da. Ide ona u drugu sobu, Tereza, sad ideš s njom se objašnjava. Ne, ja sam u poslu koji je važniji od toga, to će čekat do sutra. Da, da. Ali tu svi padaju. Samo objašnjavanje, samo mišljenje o tome što ti misliš da je bitno, a nije, je pobjeda sa to, ne, jer sam ja u procesu vodstva. I tu ljudi stalno padaju. Idemo se sa mnom baviti. Ne, ovo je prioritetni. Da, ali kako možeš? Vrlo lako i uopće se ne bavim. Amen. Evo, čisto da ubacim, je dosta bitno na ovom mjestu ubacim, da ima tu još zamki protivnik. Je, jer u toj situaciji bi ja insistirala na tome da se mi sad raspravljamo, on bi unaprijed meni rekao nećemo sad ništa riješiti i što bi dulje trajao taj razgovor, stvar bi bila gora i na kraju bi on izgubio na snazi, a bome i ja. I ne samo to, nego sad sam ja loše zbog tebe, sad se udvaraj da ja budem ponovo dobro. Ali što god napraviš nije dovoljno dobro i sad si sve ti uprskao jer nisi ti dobar. I sad je to riješeno. A u stvari što god napraviš ne možeš ništa promijeniti. Jednostavno si takav nepromjenjiv. Gdje smo došli od jedne obične inicijative? Pako. Dobro? Ok. Druga stvar je nešto super što si rekao, a to je da li razmišljaš o tome, ti si to rekao za sebe, da ti paziš više od to, jer imaš više ljubavi, da paziš više od toga da nitko ne bude oštećen. I to je nešto o čemu sam ja razmišljala puno i prije. Dat Frani povjerenje. Znači, dat njemu to povjerenje da on stvarno, prije nego što je rekao nešto, da je sagledao tu situaciju i da stvarno ima u toj situaciji više ljubavi od mene, zato jer sam ja u nekoj obmani, jer ne vidim neke stvari, zato što je više vremena proveo u molitvi, zato što se bolje povezao sa Isusom. I ja mislim da je tu kod nas,
kao žena, nas sad svih, govorim i o sebi, iako sam stvarno, stvarno sam pustila taj dio, a pokazat ću vam praktično kako, ima taj jedan dojam, ono što je Frano jučer govorio, da jednostavno mi znamo bolje. I ja ću vam to pokazati po primjeru, recimo, odgoja. Znači, mi si uzimamo za prava, ja sam si to stvarno uzimala prije za pravo, da zato što ja više vremena provodim djecom, da je to moje što ja dajem bolje. No, ako sad znate mene u nekim mojim ranim fazama straha, zabrinutosti, nepodložnosti Frani, da li je količina moga vremena koja sam ja provodila s djecom stvarno bila kvalitetnija od njegovog? Ali ti se u nekom tom trenu, što Ivana rekla, ti se moraš pokajati, ti moraš doći onako iskren, ti moraš sagledat sebe i vidjeti koliko puta ti ispadneš iz reda, da vidiš da to tvoje nije kvalitetno i da mu dani njemu povjerenje i da se počnem diviti tome, ali ne onako na silu, nego kad ti pustiš to, kad se ti pokaješ, ti se počneš diviti njemu tome što on ima u sebi, što on daje toj djeci i ti skužiš da ti bez toga ne možeš. Jer koliko god ovo radio, trudio, se namjeravao, on dođe, stavi tu jednu stabilnost, stavi tu jedan čvrsti okvir u kojem sve štima. Tako da to neko mišljenje o obmanu, da zato što smo više s djecom i što smo govorili na preodgajanju, da je majka taj kao primarni odgajatelj, znači to ne definira kvalitetu toga. I to onako kad pustiš, ja mislim da onda, ali ne onako pustiš i onda se pokaješ za to, možeš onda vidjeti koja snaga može doći s druge strane, da onda vi zajedno radite s tim. I ovo što si rekao, što bi bilo kad bi žena došla i kad bi rekla ok, ovo mi ne ide, neuspješna sam, ja to želim. Evo, mi stvarno potvrdu toga imamo u fazi u kojoj smo sada. Znači, prije bi Frano reagirao na... Znači, on je bio toliko ugrožen s tom mojom potrebom za... Ovo što je rekao jučer, potreba za vlast. Ma opet treba za upravljanjem, to je ono što si ti meni rekao. Nije to da se ja podložim, nego umetanju u sve. I ovaj, i to, on je bio ugrožen s time i on je imao potrebu, kako je kužio da je sve jedno, jel to onako u maloj stvari, u velikoj, on je reagirao na svaku stvar. A mi smo sad došli do toga da on kuži moj stav iznutra, ja njemu onako, i što više to govorim, to sam uvjerena u to, onako, ok, fulala sam, znam, onako, sramota me bude zbog toga, ali ja želim to što ti želiš, ja želim to naše zajedničko. I on više nema potrebu reagirati na male stvari. Jer to vjerojatno nije, ili nije taj duh u jačini koji je bio, ili je sad nešto drugo, i on više s time nije ugrožen. I onda se dogode situacije da ja kažem, da bude neka situacija i mene onako pere kako sam reagirao, on kaže, ma dobro. Kužite, to se prije ono, nije događalo, jer kad tebi neko cijelo vrijeme skače, kad tebi ona kaplja vode cijelo vrijeme pada po glavi, pa ti si ono sve živčaniji zbog svake te nove kaplje. Ali kad nije to cijelo vrijeme skuči... Skužile sliku. Onda nije ni toliko ugrožen. Super. E, samo malo. E sad, i praktična situacija, kaže meni Frano prije par dana, Tereza zazujala si, opet nisi napravila ništa za boku neba. To znači da se približuje četvrtak, petak, da ja nisam objavila tamo ništa, a dogovorili smo se da je to naš glas prema van, da je to direktno prenošenje ovoga što ti govoriš na praktičnoj razini ljudima koji možda još ne mogu slušati seminar, ali ih vodimo prema tome. I on meni kaže, zazujala sam. I sad ja vidim taj motor jedan iznutra koji bi sad krenuo, zazujala te. Ti znaš di sam ja, ona, što se ja sve radila, stvarno taj tjedan bio ono, nabivujem full i full sam bila umorna. I on je rekao, zazujala sam. I ja sam samo tom treneru rekla, zazujala sam. To nešto što smo se mi dogovorili, nisam to stavila na prvo mjesto, nisam stavila na drugo, nego će se dogoditi sad da će se nešto napraviti. Da to na kraju neću napraviti. I ja sam rekla, ok. Ja bi prije u toj situaciji krenula odmah u napad na njega, zar on nije vidio da se ja napravila ovo. Uopće zanemarujući što je on taj tjedan sve napravio.
I kad sam ja rekla, ok, zazujala sam, kad sam se ja uhvatila toga posla da to sve bude napravljeno, onda je on potaknut s time napravio cijeli moj dio posla zbog kojeg sam ja mislila da ga neću napraviti. Zato jer on u glavi razmišlja, samo ti to možeš napisati tamo, a kuhinji može pospremiti bilo ko. I ja i djeca i možemo je pospremiti sutra i nije bitno. Tako da... Tražite prije svega kraljestvo Božje i njegovu pravednost bi vladalo i nad tom situacijom. I ovo što je Klara, zapravo samo to za kraj, ovo što je Klara rekla, znači ima to nešto što ja skužim među ženama kad se svjedoči, a to je ta jedna zakonita poslušnost kao iz upute. I onda se u zraku stvori, to sam jednom i na pomoćnicama govorila, stvori se nešto da ti i Krist imate kao odnos upute, a da vam je muž objekt vježbanja te upute. I jednom kad neko dijeli tu ono pravu bračnu ljubav na najboljem putu, to zvuči tako ružno. U sobi to vam je nešto baš jako čudno, jer opet je žena u toj jednoj nadmoćnoj poziciji, a opet je muž taj neki kepec na kojem se treba vježbat i kojem ona treba objasniti stvari. A kad je ta ljubav tu, kad je ta podrška tu, tebi je to nekako, tebi je radost biti u toj uputi, ta ljubav olakšava tu poslušnost dvije strane. Prvo, olakšava meni poslušnost ili podložnost, bilo što, ili neumetanje, a s druge strane, kad je ta ljubav tu, to njemu olakšava nositi moje propuste kojih ima i s kojima se ja nosim cijelo vrijeme. Ali ovaj dio, kad mi stajemo svoj odnos s Isusom, nemaš ljubavi za muža, ali imate ti i Isus taj odnos, to kad nije pravo, to jako čudno zvuči u sobi. Zvuči, opet se osjeti taj nadmoć, samo uklopljeno nekakav sad kao religiozni sistem. Eto. Thank you.